Mirogoj spada u najljepša groblja u Europi, uređeno kao park i umjetnička galerija na otvorenom. Nakon potresa, povijesni kompleks groblja Mirogoj jedan je od 7 najugroženijih spomenika i europskih lokaliteta kulturne baštine, a u tijeku je njegova obnova kao i obnova crkve Krista Kralja. O povijesnom značaju ovih spomenika kulturne baštine, ali i samoj pripremi za svetkovinu svih svetih, govorimo u emisiji Izdvojeno. Večeras u 20.10 na Laudato televiziji.